Kakav je odnos kolonoskopije i endoskopije? Kolonoskopija i endoskopija odnose se na gotovo istu vrstu postupka, ali razlika je u dijelu tijela koje se ispituje. Kolonoskopija je jednostavno specijalizirana vrste endoskopije. Obje su metode gledanja unutar tijela s malom cijevi nazvanom endoskop, ali se kolonoskopija usredotočuje posebno na ispitivanje kolona i u kolonoskopiji i u endoskopi kruta ili fleksibilna cijev koja se koristi u postupku naziva se endoskop endoskop može imati kamerom na kraju i nekim sredstvima za osvjetljavanje unutarnjih organa ili putova koje uzima cijev osim toga ima ugrađena sredstva za prijenos slike natrag liječniku ili tehničaru koji ocjenjuje kolonoskopiju i endoskopiju Cilj oba postupka je dohvatiti što je moguće više informacija, dok je minimalno invazivan. U mnogim slučajevima, kirurgija se može izbjeći korištenjem jedne od ovih tehnika, ili procedure mogu otkriti vrijedne informacije koje nalažu da je kirurgija jedina opcija za izliječenje onoga što boli pacijent. U kolonoskopiji i endoskopiji postoje manji rizici. To uključuje bol na mjestu ulaska, unutarnje ili vanjske infekcije i povremene nuspojave sedacije. U kolonoskopiji, endoskop je umetnut kroz anus kako bi pregledao debelo crijevo i tanko crijevo. Endoskop će osvijetljiti unutrašnjost tijela i omogućiti dijagnozu ulceracija ili polipa unutar debelog crijeva. Postupak također omogućuje biopsiju sumnjivih lezija u debelom crijevu. U nekim slučajevima lezije se mogu potpuno ukloniti. Endoskopija općenito može imati mnogo različitih primjena. Jedan od najčešćih je gastrointestinalni trakt, GI, endoskopija. GI endoskopija može pregledati želudac, jednjak, duodenum, tanko crijevo, debelo crijevo, kolonoskopiju i žučnu cjevčicu. Anus i rektu mogu se i povećati i ispitati pomoću endoskopa. Dišni putovi, uši, mokraćni sustavi i ženski reproduktivni sustav također su uobičajeni ciljevi endoskopija. Tijekom trudnoće endoskop se može koristiti za pregled amniona, koji se naziva amnioskopija, i samog fetusa, fetoskopija. Ti postupci obično ne zahtijevaju nikakvu rez, ali pregled nekih organa ili zatvorenih šupljina može zahtijevati mali kirurški rez takav je slučaj s pregledom zdjelične ili trbušne šupljine laparoskopija s globom artroskopija ili organima prsno koša mediastinoskopija ili torakoskopija